Pouke na temelju Pavlove poslanice Rimljanima. Marija Valtorta. 16. poglavlje, 27. veljače 1948. Rimljanima, 6. poglavlje, 11. do 23. redak. Tako i vi, smatrajte sebe mrtvima grijehu, a živima Bogu u Isusu Kristu. Neka dakle ne kraljuje grijeh u vašem smrtnom tijelu da slušate njegove požude i ne predajte grijehu udova svojih za oružje nepravde, nego sebe od mrtvih oživjele predajte Bogu i udove svoje dajte Bogu za oružje pravednosti. Valjda grijeh neće vama gospodovati, ta niste pod zakonom nego pod milošću. Što dakle? Da griješimo jer nismo pod zakonom, nego pod milošću? Nipošto. Ne znate li, ako se kome predate za robove na poslušnost, robovi ste onoga koga slušate. Bilo grijeha na smrt, bilo poslušnosti na pravednost. Bijaste robovi grijeha, ali ste, hvala Bogu, od srca poslušali ono pravilo nauka kojemu ste povjereni. Da, oslobođeni grijeha, postadoste sluge pravednosti. Po ljudsku govorim zbog vaše ljudske slabosti, kao što nekoć predadoste udove svoje za robove nečistoći i bezakonju do bezakonja, tako sada predajte udove svoje za robove pravednosti do posvećenja. Uistinu, kad bijaste robovi grijeha, slobodni bijaste od pravednosti. Pa kakav ste plod onda imali? Onoga se sada stidite, jer svršetak je tom smrt. Sada pak, pošto ste oslobođeni grijeha i postali sluge Božje, imate plod svoj za posvećenje, a svršetak život vječni. Jer plaća je grijeha smrt, a dar Boži jest život vječni u Kristu Isusu, gospodinu našem. Božanski autor kaže, u Mojsijevskim se knjigama čita da darovi za žrtve i prinose moraju biti životinje bez mane i nedostatka i da prinosi i žrtve najboljega brašna, ulja ili žitarica moraju biti začinjeni sa solju, ali bez kvasca ili meda. A ako su od prvine još zelenih žitarica, one su morale biti spržene i samljevene prije nego su se prikazale i uvijek poškropljene uljem i posute tamjanom. Čita se također da su se oni koji su pripadali Aronovu rodu, pa prema tome svećeničkom rodu, isključivali iz svećeništva ako su imali neki fizički nedostatak ili neizlječivu bolest. Službenik savršena tijela i po konstrukciji i po zdravlju morao je stajati pred stvoriteljem čovjekovim, pred svevišnjim koji je u čovjeka stavio savršene udove, osjetila i osjećaje. Vidjeti nakaznosti i bolesti za njega je značilo svjedočanstvo čovjekove pobune i sotonine poruge najdražem Božjem dijelu, stoga poruge i Bogu. U Mojsijevsko doba žrtve su bile od životinja i žitarica, materijalne stvari. U kršćansko vrijeme žrtve su duhovne. David je prorekao ovo vrijeme u kome će žrtve biti ne od životinja, nego žrtva duha raskajana, srca skrušena i ponižena. Ono je bilo vrijeme strogosti. Čovjek se nije usuđivao misliti da bi za ugodnu žrtvu mogao prinijeti svoje srce. Na tom srcu bila je mrlja kvariteljica. U ono vrijeme bila su nečista sva srca ljudi i najpravednijih. Istočni grijeh kod najsvetijih samo on nagrđivao je čovjekovo srce.
pa kako ga onda prikazati za žrtvu miomirisnu? Onomu koji je propisao da moraju biti bez mane životinje i žitarice koje su se imale prinositi na njegovom oltaru, čak i bez pjegave dlake ili rđe. Je li možda tele ili janje krivo što se izleglo šarenu? Ili klas što ga je napala snijet ili rđa? Nisu. Ali unatoč tome ipak se nisu smjeli položiti na oltar. Niti ih je smio položiti čovjek na kome je baštinjeni grijeh bio zasvjedočen s manama, mršavošću ili bolestima. Zbog Adamova grijeha ušla je bolest, nakaznosti, smrt među ljude. Jer zloča koja je planula gdje je prije bio samo plamen čiste ljubavi, dovela je ljude do perverzne sjetilnosti i osjećajnosti, uzroka svake bolesti ili nakaznosti koja se pokaže na čovjeku. Iz pokvarena korijenja izlaze pokvarena debla i krošnje i plodovi. A uzevši da se početna pokvarenost neprestano povećavala zbog novih kvarenja, čovjekovo je tijelo sve više podnosilo, podnosi i podnosit će prebolnu posljedicu pada vrlo mnogih ljudi od ljudi na životinje. U vrijeme milosrđa, kad milost dušama vraća izvornu nevinost sa svojom božanskom bjelinom, u vrijeme duha u kome su ljudske vrijednosti na dnu, a na vrhu su nadljudske vrijednosti, i kad se one više nego one prve prinose Bogu i primaju se kao dar od Boga, u vrijeme kad je tijelo haljina duše koja je kraljica, kad je tijelo sredstvo za sticanje pobjede, ali duh vlada ili bi morao vladati, u vrijeme u kome po krepostima onoga koji vas je iz tame pozvao u divno svjetlo, čineći od kršćana sveti narod, novi narod Božji, stečen za Boga krvlju Bogo čovjeka, izabrani rod, kraljevsko svećenstvo, kako kaže Petar, otpala su ograničenja Mojsijeva zakona, te svaki čovjek koji je označen znakom Krista, pomazan za njegova slugu od vječnoga velesvećenika, svetog, nevinog i neokaljanog, može, mora biti žrtveni dar i svećenik, tvar i službenik duhovne žrtve koja je Bogu mila. U Pavlovoj poslanici, redak 13, nedostaje jedna riječ, riječ žrtva. Prikažite se Bogu kao žive žrtve nakon što ste bili mrtvi. Prikažite mu svoje udove kao sredstvo pravednosti. Eto kraljevskoga svećeništva na koje je kršćanin pozvan. Svećeništva svakoga kršćanina za nasljedovanje svećeništva svećenika uvijek je po redu Melkisedekovu. Iz starog zakona preuzeta je, podignuta u duhovni red, obaveza biti bez smrtne ljage, bez glavnih grijeha na koje pristaje razum i duh i izvršenih s potpunom promišljenošću, biti bez kvasa mržnje i požude, bez meda putene mekušnosti, bez duhovnih bolesti koje se ne nastoji izliječiti, bez sljepoće za svjetlost, pa i bez mrene. Bez svraba i lišaja sklonosti i prema malim grijesima. Bez lomova ili izbočina na divnoj kršćanskoj formaciji. Kao vojnici pravog Boga, atlete svijete vjere, svećenici i žrtve novoga vremena, morate se posoliti solju herojske volje koja pali i žari, ali jača slabe dijelove i štiti ih protiv gangrena. Morate se pržiti i mljeti na vatri ljubavi i u žrvnju mrtvenja da biste postali brašno za hostije,
najfinije brašno. A potom, poškropljeni svetom pomašću kreposti i mirisni od tamjana klanjanja, i neka tamjan bude obilan. Morate se prikazati i žrtvovati, govoreći neprestano Kristove riječi. Evo me, Oče, da činim ne svoju, nego tvoju volju. Spremni odgovoriti onomu koji vas hoće laskanjem ili prijetnjama, s ljubavlju ili s mržnjom odvratiti da ne propovjedate svojim životom među doktorima svijeta. Zar ne znate da se ja moram baviti s onim što se odnosi na mog oca? Čitavo vaše biće neka bude sveti žrtveni dar, jer na čitavo me je posvećujuća pomast Kristove žrtve. I najprostiji udovi, kao i najplemenitiji dijelovi tijela, pozvani su na službu Bogu. Nisu isključeni iz službe oni koje je volja Božja pomazala s osobitom pomasti onih koji su posvećeni boli. Bolesnici, nemoćni, nevini, nepravedno osuđeni, progonjeni i izrugivani od svijeta, milost sudi milost i uzdiže. Isus je u svojoj božanskoj mudrosti i darežljivosti rekao: posljednji će biti prvi. I prije nego je izliječio jeruzalemskog slijepca da postane njegovim učenikom i da navješta, bacajući pogled u buduće vjekove u kojima će mnogi od onih što ih svijet prezire postati spasenjem za svijet. Rekao je: nije sagriješio ni on ni njegovi roditelji, nego je takav da se na njemu očituju djela Božja. Na njemu i po njemu. Koliko ih ima koji su zbog velikodušnije poslušnosti ili zbog herojske molbe žrtve, otkupitelji, nastavljači i dopunjivači Kristove muke. Ali i ne uzimajući obzir te osobite heroje najveće ljubavi, svi ste vi kršćani žive žrtve i morate prikazivati svoje udove kao oruđe pravednosti. Prikazivati ih čiste od grijeha, jer više niste pod zakonom nego pod milošću. Budući da ste oslobođeni ropstva grijeha, budući da vas podupire milost, ne smijete više kušati smrti duše i nećete je kušati ako ponovno ne postanete svojevoljno sluge grijeha. Služite Gospodinu Bogu koji je ljudima dao zakon da budu kočnica i uzda sve gore rugobe zemlje. Ali je dolaskom svoga Krista i vraćanjem milosti po njegovim zaslugama, iako vam je ostavio kočnicu i uzdu zakona kako biste suzbijali zavođenje satone, svijeta i tijela, dao vašoj duši krila oslobodivši je lanaca, da leti visoko iznad blata požuda u susret onomu koji se pojavljuje s istočne strane, i da biste ga upoznali i izgarali za njim koliko god vam je dano dok ste u progonstvu i da ga slijedite putovima života, ostavivši zauvijek stare zemlje smrti, privučeni mirisima njegovih pomasti, osvojeni od jedne najveće ljepote, od riječi koja je postala tijelom, Isusa Krista, vašega Gospodina, otkupitelja i učitelja. Njegov je nauk sladak, njegov je jaram lagan, a jakost protiv svake slabosti i smrti jest njegovo tijelo i krv, dani za vas i dani vama, na oltaru Golgote i na oltarima hramova u svetoj pričesti, sa Sinom Božim, Bogom kao što je i Otac. U onoj pričesti koja je život, život u Isusu Kristu i s Isusom Kristom, život u Ocu po Isusu Kristu, život u ljubavi koja je začetnik Kristov, život u trima, jer gdje je jedan, ondje su i ostali,
tako u nebu kao i u srcima ljudi.